Gdje je Tomašević otišao? Tako ja sugeriram recimo da su oni njegovi pročelnici koji još ne može izabrati prošle godinu dana, ne zato jer je ljen, jer mu ne da zakon, dakle zakon je donesen da ga ubije. Neka oni tako recimo kad su u pitanju neke poslovni prostori ili sportski objekti grada Zagreba, dakle ono čemu grad Zagreb zarađuje, uzima novac, evo, samo treba uzeti zapisnik kako, u kojem stoji kako je Banožić razgovarao sa dvije djelatnice državnih nekretnina, grad Zagreb ima tonu nekretnina, i to je pravilo službe, kao i ona. Dakle, kad ti neko dođe i kaže, pročelniče, ja sam zapečatila prostor, ljudi nam ne plaćaju, dakle, gubimo milione, ti odgovoriš, izbori su za 2 tjedna, otpečati to, pomozi ljudima da rade, kao da je splitski škver u pitanju. Kao da su 1000 radnih mjesta u pitanju. Dakle, vi ste spomenuli Banožića, nisam ja. Inače, ja sam stalno s vojskom, ali fakat stalno, za razliku od njega koji bježi. I u biti ga sve rijeđe viđam, ali to je skup za građane. To radimo radi građana. A ne zato da bi se ja tamo rukovao i razgovarao s ljudima koje viđam jednom mjesečno. A neki viđam svaki tjedan. Dakle, to je prilično jadno i očekivano. Kapiš? Tome se radi. Dakle, šta DORH radi? Oslobodite više čovjeka. Ne volim da pate nevini. I maleni. Okay. Ovo više nije zvonjeno. Više pitanja. Ilija Čvorević, kako?